Naš današnji sugovornik je gospodin Dobroslav Bukmir, predsjednik Saveza udruga poljoprivrednih proizvođača Županije Zapadnohercegovačke, osoba koja je zasigurno svima jako dobro poznata, prije svega na prostoru općine Ljubuški, ali i cijele Županije Zapadnohercegovačke, pa i šire, s obzirom da se radi o istaknutom članu HDZ-a 1990 u Ljubuškom, a prije svega, kao što smo rekli, o osobi iz tih poljoprivrednih krugova koja je jako dobro znana. Evo, za sam početak, gospodine Bukmir, pozdravljamo vas. Ja pozdravljam također i vas i sve čitatelje i gledatelje portala Dnevno Ba. Dobro, evo, za sam početak, odmah ono uglavu što se kaže, kakva je trenutna situacija i sa Savezom i udrugama poljoprivrednih proizvođača ovdje u našoj županiji? Pa evo, kao što i znate, i situaciju kompletu poljoprivrede i u državi, i u federaciji, i u našoj županiji, situacija, da ne kažem, katastrofalna. Tako je i sa nami udruženjima. Evo, samo jedan podatak. Mi smo, znači, Savez poljoprivrednih udruženja Županije Zapadne Hercegovačke, tu su 90% udruženja poljoprivrednih u našoj županiji. Probamo se na neki način boriti, izboriti, kao što znate, svi za poticaje koji ima negdje oko milijun maraka u Županiji Zapadno Hercegovačkoj. Evo, mogu vam reći, recimo, za 2014. godinu još nam nije ni marka isplaćena. Ima li nekih saznanja kada bi se nešto moglo napokon dobiti? Mi smo već imali jedan sastanak sa novim ministrom financija, evo mogu vam reći informaciju, u ponedjeljak vjerojatno sjedamo i sa predsjednikom vlade, i ministrom gospodarstva, i ministrom financija, i tada ćemo znati tačan vjerojatno datum kad će početi isplata za 2014. godinu. Dobro, što se tiče same federacije, tu također očekujete određena sredstva. Pa ako ste dobro pratili ove 4 godine, ja to javno kažem, ova vlada, znači kako je zovu platformačka vlada ove 3,5 godine, je inače bila loša vlada, a što se tiče poljoprivrede posebno. Vi sami znate da sam ja protiv ovoga ministra poljoprivrede bio od početka i nažalost pokazalo se sve točno ono što sam ja govorio. Mogu vam reći podatak, recimo da će iza ovoga ministarstva ostati više od 100 miliona minusa, znači za 2014. 100 miliona minusa neplaćenih, što će dočekati novog ministra poljoprivrede. Samo za 2014. Pa i iz 2013. i 2014. Što sam ja i predviđao i nekoliko puta u javnosti govorio, nažalost, i gore nego sam ja govorio. Sad će se otkriti tek kad dođe novi ministar koliko je tu sve minusa, koliko će kostiju ispasti iz ormara, ono što se kaže. Dobro, evo, oni se pravdaju kad ovako s njima razgovaramo s ljudima iz tog ministarstva koji su do sada, jel, vodili federalno ministarstvo poljoprivrede i u određenom broju, znači, i naših tekstova i drugih medija pojavljivali su se neki popisi tko je dobio iz prostora naše županije, prije svega ovdje iz prostora općine Ljubuške, te neke poticaje, pa je bilo razno raznih tu špekulacija, jesu li te osobe zaslužile da dobiju ili ne. Znači, neka se raspodjela vršla, međutim, je li ona bila pravilna? E tu i nastaje problem. Nažalost, kad vam izađe spisak, ljudi koji su dobili, tu ima ljudi regularni koji su sasvim normalno dobili za svoju proizvodnju, za kapitalna ulaganja, a među njima se nađe ljudi koji su na neki način muljali, i to većinom u dogovoru sa ministrom i njegovom ekipom nakon njega. Znači, ja neću da poimence spominjati, u našoj županiji, znači, bilo je tu, ja ću vam otvoreno čak i reći to, da je bilo tu dilova pola-pola, to je javna tajna, da se jedan dio ko bi dobio posebno veća sredstva, da jedan dio mora vratiti ministru ekipe oko njega. Ja to ovdje otvoreno javno kažem. To zna javnost čitave federacije, to znaju ljudi svi u parlamentu federacije. To znaju svi ministri u vladi, nažalost. To zna i tužiteljstvo. Ja ću vam samo jedan banalni primjer, onaj famozni 3 miliona i 200 što je dato za jednokratno, za pomoć poljoprivrednici 800 maraka, 90% je onda ljudi koji se uopće ne bave poljoprivredom, koji žive u zgradama. I po meni, ako iza šta bude odgovara, ovo je ministar drugo dosta dobro pokrio u papirima. Nažalost, u našoj državi se može krasti zakonito. Znači, to ne radi samo ovo ministarstvo, rade i vjerojatno i ostala, ali ti 3 miliona i 200 je, tu mislim da će ima problema, jer to nije, jer po pravilu ministar nije smio dati ljudima koji nisu registru poljoprivrednika. Znači, jednokratno je pomoć on davao ljudima, većinom članima svoje stranke ili simpatizerima, vjerojatno. Svi znamo zašto, na taj način se vjerojatno kupovali glasovi. Dosta su ozbiljne optužbe, ovo što vi kažete, je li vas strah nekih mogućih? Nije mene strah, ja sam, gospodin ministar je bio na Dnevniku jedne televizije, gdje sam ja otvoreno rekao u Dnevniku da je čovjek kriminalac i da je sramota da je takav čovjek došao, da je to, gdje je naša federacija došla, da je takav jedan čovjek može biti potpredsjednik federacije i ministar poljoprivrede. A, pazite, ja kad govorim protiv njega, ne govorim ja toga, nažalost u ovoj državi svi mi znamo da imam kriminala, mita i korupcije, nije to samo ovaj ministar.
tu da postoji otvoreno, kada postoji pravna država, malo bi ljudi odgovorno u ovoj državi, ne samo Federaciji, nego Republiku Srpsku, ostalo da ne bilo u zatvoru. Ali evo vidite sami da su i sudije potkupljive, vidite neki dan da je i sudija jedan, da su uvatili da je uzmao vjerojatno mita. Znači, to je ovdje skoro i normalno. Evo, mi koji to probamo na neki način ukazati, mislim da se trenutno borimo protiv vjetrenjača, kako ono što se kaže. Jer to ovaj način života, nažalost, u Federaciji i u ovoj državi, da se sve dobiva preko veza i poplaćivanje mita i korupcije. Evo, mi znamo, čuli smo jučer, ste imali u Sarajevu sastanak sa gospodinom Marinkom Čavarom, novim predsjednikom Federacije Bosne i Hercegovine. Kakav nam možete epilog dati sa tog sastanka? Ja ću reći otvoreno, znači, dolazi znači nova vlast, mi normalno kao Seljački savez Federacije ćemo sjedati sa svim ljudima, znači predsjednik Federacije, na neki način šef vlade nove. Mi smo ga upoznali i mi svoje prijedloge nudimo kako da poljoprivreda posle ovoga dođe na noge, a bojim se da neće posle ovoga ministra 2-3 godine doći. Znači, mi smo išli na jedan, kako bi rekao, informativni razgovor kod predsjednika Federacije, da nas sutra preporuči, ćemo i kod novog premijera koji bude i kod novog ministra poljoprivrede i nudit ćemo da se rješavaju ovi problemi koji su nastali ove 4 godine, a mi ćemo sami nuditi rješenje kako da se to, jer mi imamo u svom Seljačkom savezu i udruženje agronoma koji broji preko 200 agronoma, znači pamet poljoprivrede. Ako bude, ja opet kažem, ne znam, vidit ćemo kako će biti ova vlada. Ja bih volio da se što prije formira ova federalna vlada, da počnemo nešto raditi, ne samo u vezi poljoprivrede, nego svi znate gdje je država ova, gdje je federacija, mi smo katastrofalno stanje, znači ne samo poljoprivreda, i gospodarstvo i sve. I u cilju nam je svima da to ide naprijed. Nisam baš optimista, ali nadam se, nova vlada će nešto početi raditi. Dobro, evo, pošto ste vi iz općine Ljubuški, kakva je ovdje konkretno situacija što se tiče poljoprivrede, poljoprivrednih proizvođača? Znamo da u Ljubuškom ima veći broj tih raznoraznih problema, sigurno nije ni poljoprivredi lako. Oko ovo svemu ostalom, inače situacija ću reći otvorno kao vijećnik u općinskom vijeću, inače sam iz oporbe, da nije dobra situacija, kako nije dobra ni u federaciji, nije dobra ni u županiji, svi znamo. Evo, recimo, u županiji sami ste vidjeli podatak, preko 20 miliona je samo dužno se porezno upravi. Samo jedan podatak. Općina Ljubuška je isto tako u problemu. Koliko ja znam, a ne znamo mi sve iz opozicije i financijskom, a tako i poljoprivreda. Recimo, mi smo ovdje, ja to uvijek kažem da bi Ljubuški jedan dio dole Južne Hercegovine, mi mogli biti Kalifornija, Bosne i Hercegovine. Nažalost, evo, prođite po poljima Ljubuške općine, vidjet ćete da je sad preko 50% u ledini. To će vam sve biti jasno. Znači, ljudi su spremni raditi, ali ljudi neće raditi ako nemaju zarade. A nažalost, znači sve je to povezano. Vidite sami, recimo, evo, mi se borimo da mladi krompir izvezemo u Evropsku uniju, nažalost, evo, trenutno imamo neka obećanja da ćemo dobiti do početka naše, kad se počne vaditi mladi krompir, do 1.5. Nažalost, evo, i lobiramo i sve i do Brisela preko nekih naših zaslanika iz Hrvatske gore, ali sve je to sporo. Ja uvijek kažem, ko je kriv? Najviše je kriva država. Da je potreba da mi poljoprivrednici, umjesto samo da radimo, mi moramo biti trgovci, izvoznici i lobisti u Briselu, umjesto da to radi naša država. Tako vam je sve. Tako da, ja iskreno da vam kažem, bavim se poljoprivredom, da mi je sad 20 godina, vjerojatno bi ispakirao kopčage i otišao negdje u Europu ili u Australiju, nažalost, tako je. To vjerojatno govori da nema nagovještaja skoro buđenja Ljubuškog. Pa nije samo Ljubuškoga, pazite, ja ću biti tu malo objektivan, znači ne može Ljubuški sam, ja to uvijek kažem, beli kritikuje na ovu vlast općine Ljubuški, znači sve je to uvezano, ako nije dobro u državi, ako nije dobro u županiji, i Ljubuški je to uvezano. Takva je situacija, a opet kažem, moglo bi se možda i Ljubuško nova vlast bi mogla puno bolje, po meni jasno, možda sam tu i subjektivan. Nažalost, još uvijek znači, ne isplivaju na kraju sposobni, isplivaju i podobni, kao što je i prije bilo. Naučimo se da dođe ljudi da dođu koji će nas voditi naprijed, većinom se tu radi o uhljebljivanju. A tako nije samo općin Ljubuški, tako i u županiji. I moje iskustvo ni Sarajevo nisu ništa bolje. Znači. Sve se radi, znači, situacija je takva, država je komplikovana, ali opet da dođu ljudi koji znaju, koji hoće, moglo bi se nešto bolje održati. Mi se iskreno nadamo evo da će ipak biti nekog pomaka, ako ništa što se tiče nove federalne vlade, da će se tu iznaći neka rješenja za poljoprivredne proizvođače, jer kao što ste rekli, i Ljubuški i Čapljina, ovaj donji dio Hercegovine, tako rekuć, je kraj stvoren za poljoprivredu, mala Kalifornija naša, ali koja je nažalost, kao što ste rekli, zapuštena dobrim dijelom. Evo, ne znam, na kraju možda imate
neku poruku za naše čitatelje, prije svega za ljude iz ove oblasti, iz poljoprivrede, jer će ih zanimati vaše mišljenje? Pa, ja ću reći otvoreno, znači mi smo ljudi živavi, mi smo naučili, seljaci su naučili, uvijek je bilo teško i u onom sistemu, i teško i mi ćemo opstati. Ali meni je nešto drugo, me tuga hvata, kad vidim naši mladi ljudi odriše. Kaže, treba se boriti, ja sam prvi za hrvatske nacionalne interese, da riješimo svoje ustavno pitanje ovdje, ali ako nam odu ljudi mladi, ne znam za koga ćemo se naprijed boriti, tako vam i u poljoprivredi. Prvo, moja djeca kažu, tata, što bi ja radio ovaj posao kad ne možeš osnovne stvari kupiti. Ljudi pomalo napuštaju to, bojim se, nije samo u poljoprivredi, odoše na mladi ljudi. Bojim se i u Ljubuškom i zapadnom Hercegovini i Hercegovini čitavoj koja je bila, kako bi rekao, rasadnik ljudi u Hrvatskoj, oni pomalo ostaćemo, bojim se i ovdje mi, da ne ostaće samo stariji ljudi. Mladi odrše, za trbuhom za kruhom. Ostajemo, nažalost, zadnja rupa na svirali. Ja sam i dalje optimista, mislim, meni je biti optimista, imam troje djece, ja bih volio da ostanu u Hercegovini i Ljubuškom. Evo, reći vam otvorno, ja sam ovdje, imam dva brata i sestru, svi su Kanadi, mogao sam i ja otići. Mogao sam otići pobjediti iz rata, znači ostao sam tu, nisam htio biti dezerter i ostao sam i volim svoj kraj, svi što ga volimo. I volio bi da moja djeca ostanu ovdje i mislim da imamo sve uvjete. Da imamo uvjete da super živimo ovdje. Samo da se posloži, da se riješe neke stvari, da ljudi sa svojim radom mogu pošteno i dobro živjeti. I optimista sam ako ne riješi to naša generacija, da će ove mlađe generacije iza nas valjda bi malo pametnije i sposobnije i da će ostavati ljudi ovdje. I što mi to također želimo, evo zahvaljujemo na današnjem razgovoru i naravno još jednom želimo puno sreće poljoprivrednicima i u Ljubuškom i širom Federacije Bosne i Hercegovine i cijele Bosne i Hercegovine, bar njih u ovoj državi da malo krene naprijed. Hvala vama na lijepim željama i ja se nadam isto.